Poći ćemo od onoga što nam doista jest jasno i oko čega nema niti najmanje dvojbe, a to je da nam očito Ustav ne funkcionira. Ustav obvezuje, dakle to nije stvar proizvoljnog tumačenja ili nečije dobre volje, nego je to obaveza dviju najviših grana nositelja izvršne vlasti. Dakle, Vlada Republike Hrvatske, ne samo Plenković, nego Vlada i svi koji u njoj sjede, s jedne strane, s druge strane, predsjednik države, moraju surađivati i dogovoriti se oko svih pozicija koje se tiču vanjske politike Republike Hrvatske. Na pitanje postoji li usuglašen, dogovoren, zajednički stav, odgovor glasi, kratko i jasno, ne. Dakle, to je početak i kraj svega. Nadalje imamo situaciju da je predsjednik Vlade optužio predsjednika države da je financiran ruskim novcem, da je korisni idiot na strani Rusije. Nakon toga imamo jasno i nedvojbeno očitovanje SOA-e, koja kaže, zamislite tu rečenicu, SOA kaže da predsjednik Vlade opanjkava i trača i iznosi neistine o predsjedniku države. Što to govori o svima nama? Dakle, mi smo postali ranjivi, pa reći ću i ovim teškim globalnim problemima i u strahu od izbijanja novih ratnih sukoba, mi smo ranjivi i izloženi zbog svađe između dva brda. U takvoj situaciji staviti Hrvatski sabor u poziciju da se prikloni jednoj ili drugoj strani je, reći ću, krajnje bezobrazno, neodgovorno i zlonamjerno. Stoga pitanje o slanju naših vojnika u misije koje se tiču pomoći i podršci Ukrajini nije u suštini ili nije primarno pitanje o tome. Ovdje je pitanje odnosa Vlade prema institutu ili instituciji predsjednika države. I ovakvo besprizorno rušenje temeljnih ustavnih vrijednosti naše države nas prije svega stavlja na zastupnike, sve zastupnike, stavlja nas u obavezu da zaštitimo ono što je naš nacionalni prioritet, a to je da imamo državu u kojoj vlast poštuje pravila koja se isključivo na tu vlast odnose. Dakle, obaveza sukreiranja vanjske politike nije obaveza koja se odnosi na moju majku, na mog oca, na vaši članovi obitelji. Dakle, točno se zna koga ta pravila obvezuju. I ako si najviši nositelji državnih dužnosti dopuštaju da sa Ustavom mogu raditi što god hoće, postavljam pitanje gdje je onda nama, građanima, garancija da ćemo imati vlast koja se može obuzdati. Drugim riječima, to znači da sutra, ako Andreju Plenkoviću padne na pamet da donese bilo kakvu odluku koja doista ugrožava naše nacionalne interese ili naše živote, on to može učiniti jer je jednostavno srušio sve brane, sve institucionalne kočnice koje mu stoje na putu. Kako ćete glasati? Pa sigurno nećemo glasati onako kako to Andrej Plenković od nas očekuje. Ne, to znači da nećemo biti oni koji trče za repom samovolje, tiranije i taštine i ega Andreja Plenkovića. A kako ćemo glasati? Još je dovoljno vremena da se puno toga do tada iskristalizira. Postoji opcija da budete suzdržani ili ne dođete u sabornicu? Postoje samo dvije opcije. Prva je ta da nismo na strani onoga što trenutno radi Andrej Plenković, to kritiziramo cijelo vrijeme, to smo kritizirali prošli put. A druga opcija, također potpuno izvjesna, to je da ćemo čvrsto i jasno građanima na vrijeme pokazati kakav je naš stav, dakle nećemo se skrivati, nećemo taj dan ne biti u sabornici. Premijer nam sve to kaže da oporba nije sposobna spojiti 2 i 2. Ja mislim da je premijer taj koji nije sposoban podnijeti činjenicu da je sam sebe osramotio, da je pred svim hrvatskim građanima doveden u situaciju da mu SOA kaže lažeš i tračaš institucije vlastite države i pritom kršiš Ustav.